obavijesti. Prvo. Od ponedjeljka 8.6.2015. do četvrtka 11.6.2015. na svoj kanal stavite smiješan i zabavan video. Taj video će biti u mom videu. Pravila. Može trajati maksimalno 1 minutu. Ime videa može biti bilo kako, samo je bitno da u imenu ima LS50, na primjer skakanje LS50. Treće, mora biti smiješan i zabavan. Druga obavijest. U nedjelju 14.6.2015. u 15 sati live show na YouTube-u. Ako ne možeš gledati uživo, na mom kanalu će biti snimka. Treća obavijest. Od ponedjeljka 15.6.2015. do nedjelje 21.6.2015. tjedan Minecraft Extreme. Cijeli tjedan samo Minecraft Extreme serijal. Nadam se da vam se sviđaju specijali.